život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli u naš novi video. Pretplatite se na naš YouTube kanal Gordana i Dražen, koji se još niste pretplatili. Dobrodošli ste svi. Danas je 25. srpnja i govorimo o Svetom Jakovu apostolu, starijem. Među 12-oricom Isusovih učenika pronalazimo dvojicu imena Jakov, od kojih jedan mlađi Jakov, Alfejev, časti zajedno sa Svetim Filipom 3. svibnja, a Jakov Zebedejev ili Jakov stariji 25. srpnja. Jakov stariji je bio brat Ivana apostola i evanđelista, a rođen je u Becajdi, u ribarskom mjestu Becajdi, na Genezaretskom jezeru. Otac mu je bio ribar Zebedej, a majka Saloma, koja se spominje na više mjesta u Novom Zavjetu, kao i to kao pobožna žena koja je pratila Isusa na njegovom križnom putu, te kao jedna od svjedokinja njegova uskrsnuća. Dvojicu braće, koja su kao i njihov otac bili ribari, jednom je prilikom dok su krpali mreže pozvao sam Isus da pođu za njim, što su oni spremno i učinili. Njih su dvojica zajedno sa Svetim Petrom bili najbliži Isusovi učenici, koji su mogli svjedočiti o posebnim događajima iz života svoga gospodina. Tako su jedino oni nazočni u situaciji kad je Krist izliječio Petrovu punicu, kada je oživio Jajrovu kćer prilikom Kristova preobraženja na brdu Taboru, kao i onda kad se smrtno znojio na Maslinskoj gori. Zbog njihove vatrene naravi, Isus Ivana i Jakova naziva sinovima groma. Primjerice, kad su se jednom vraćali iz nekog samarijskog sela koje nije htjelo primiti Isusa i apostole, njih su dvojica predložila Isusu da pošalje vatru s neba i uništi mjesto. No unatoč takvoj žestokoj naravi, obojca su itekako posvjedočiti ljubav i vjernost svom učitelju. Nakon Kristova uskrsnuća, Jakov je više puta vidio Isusa, a nakon što je Isus uzašao na nebo, zajedno s drugim apostolima i Isusovom majkom nalazio na njihovim okupljanjima, te je poslije silaska Duha Svetoga javno i neustrašivo očitovao svoju vjeru. Štoviše, upravo će zbog te gorljivosti i neustrašivosti prvi od apostola položiti život za svog gospodina. Njega je 42. ili 44. godine dao mačem pogubiti Herod Agripa, unuk onoga kralja Heroda koji je htio će ubiti novorođenog Isusa, pogubio nevinu dječicu. Nakon što su Arapi razorili Jeruzalem, njegovo je tijelo u 7. stoljeću preneseno u Španjolsku, a na mjestu gdje su sahranjeni njegovi zemni ostaci dignut će se grad Santiago de Compostela s Sveti Jakov, treće najsvetije katoličko hodočasničko mjesto nakon Jeruzalema i Rima. Osim što se časti kao zaštitnik Španjolske, Svetoga Jakova se zaziva kod reumatskih bolesti i artritisa, zaštitnik i hodočasnika, putnika, vojnika, konjanika, jahača, veterinara, ratara itd. A njemu su također posvećene mnoge crkve i kapele diljem svijeta, pa tako i kod nas. U ikonografiji ga se obično prikazuje kao putnika sa štapom u ruci, a ponekad s mačem, zbog njegove mučeničke smrti. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o Svetom Jakovu. Ako vas više zanima, možete proučavati malo više, tražiti o njemu, možda u knjižnici kojoj ili tako neki spis.